Sigurnost građana Republike Hrvatske trebao je biti fokus svakoj politici. I ovdje ću baš biti jasan. Hrvatska je nebrojeno puta pokazala svoje veliko srce kad se radi o izbjeglicama. I pokazat ćemo ga koliko god puta bude to trebalo. Drugo, MOST se protivi atmosferi sijanja straha. Pa ako hoćete od korone do migranata. Mi smo se uvijek zalagali za slobodu, za hrabrost, odvažnost i da se ne manipulira sa strahom. Ali ne možemo ne reagirati na nasilni ulazak stotine i tisuće migranata na dnevnoj razini koji prelaze granicu i time krše sve postojeće zakone u Republici Hrvatskoj, a s time da mi ne znamo ko su ti ljudi, gdje ti ljudi idu i kakve su im nakane. Imamo primjere država u EU, evo, poput Danske, koje su rekle mi to ne želimo i mi ćemo sačuvati svoje društvo. Ali Plenković, koji je na daljinski Brisela, jer on ništa ne radi i on ničemu ne odlučuje bez Brisela, Plenković radi od Hrvatske hotspot. Javnost mora znati da gdje god neki migrant koji je ušao na područje Europe bude pod navodnim znakovima ulovljen ili evidentiran, vraća se tamo gdje je evidentirana, to je Republika Hrvatska. I to je taj hot spot koji Plenković na daljinski Brisela radi. I narod to mora znati, ljudi to moraju znati. Plenković od Hrvatske radi koloniju, a Hrvatska neće biti ničija kolonija. Prema tome, pozivam nadležnog ministra, pa ako hoće tamo i korak dalje. Od ministra do predsjednika Republike. Neka svatko radi svoj posao. A to je čuvanje svojih granica i čuvanje sigurnosti za svakog svog građanina na području Republike Hrvatske. Pozivam odgovorne da se odgovorno i ponašaju.